Evo nas u naselju Joldići, obodnica Donja, kako bi rekli, i idemo da vidimo šta je priroda uradila čovjeku. Evo izvor curi, evo izvora, vode malo ima, kako i ne bi bilo, struja je tu. Sad da vidimo kako je to pomjeranje. Moramo da vidimo. Evo nas na licu mjesta. Kako to? Kao što vidite, put je oštećen, prolaza nema. Neko je pokušao, možda i mi, možda ćemo pokušati da prođemo, ali ovo je opasno.